U nedjelju su izbori. Vaš glas za pravi put je ugovor između vas i mene. Da ćemo se zajedno boriti za one sve lijepe vrijednosti, humane vrijednosti koje su primjerene, koje želimo. Ljubav, pomirenje, ravnopravnost, ljudska prava, naš zdrav okoliš, briga o nemoćnima, briga za radnike, briga za službenike, za studente, za mlade. Taj posao neće biti lako napraviti, ali zajedno ćemo ga sigurno ostvariti. Vidim ovdje i sreo sam već na dolasku među vama puno onih s kojima sam i ja počeo u nevladinim organizacijama. Moj korijen je u nevladinim organizacijama. Ovdje su neki od ljudi s kojima sam puno radio i radit ćemo još zajedno. Pitam se naravno uvijek da li sam u prvom mandatu napravio dovoljno. Možda sam napravio puno, mogu još i više. A još i više mogu napraviti uz vašu podršku. Ovdje je puno mladih ljudi. Puno mladih ljudi koji sigurno brinu o svojoj budućnosti, o tome gdje će naći posao, čime će se baviti, da li će svoju kreativnost i pamet moći iskoristiti na najbolji način za sebe, svoje obitelji, za svoju domovinu. Učinit ćemo sve, zaista sve, da svatko od vas, mladih, ima perspektivu. Ljubav, mir, pomirenje, dostojanstvo i dobar život su naši ciljevi i naše vrijednosti. Hvala vam što ste ovdje, hvala što ste me došli podržati, učinite to i u nedjelju jer smo na pravom putu. Hvala vam!